Ja prozivam ili pozivam našu večerašnju kandidatkinju za drugi krug, koja je bila takođe prva i u prvom krugu, mlada dama koja se zove Monika Čavara. Za Moniku veliki aplauz. Sve, za Rihanu veliki aplauz. Rihana će u drugom krugu pjevati jednu drugu pjesmu od jedne dive sa hrvatske glazbene scene. Ta diva se zove Doris Dragović. Pjevala je pjesmu Marija, Marija Magdalena. Teška pjesma, baš teška pjesma. Monika, izvolite.